Zato prije nego li nastupi Ramazan, možda već sutra, Allahu dželle ve ala se iskreno pokajemo za svoje grijehe. Iskreno se pokajemo za svoju manjkavost, svoje propuste. Prije mjeseca Ramazana Allah dželle ve ala sve nas poziva bez izuzetka da mu se iskreno pokajemo. Kao što kaže ja juhalladine amenu tubu ilallahi taubatan nasuha. Ovi koji vjerujete, nije pozvao nekoga drugog, već nas koji vjerujemo, iskreno se Allahu pokajte, ne bi li on prešao preko vaših propusta, preko vaših loših dijela i primio vam vaša dobra dijela i uveo vas u džennete kroz koje teku rijeke. Znajmo dobro da su grijesi prepreka činjenju dobrih dijela. Grijesi su prepreka činjenju dobrih dijela, jer grijeh postiče na grijeh. Nemoguće da grijeh postiče na dobro. Grijeh postiče na grijeh, a dobro postiče na dobro. Pa zato te svoje grijehe prekinemo sa iskrenom teubom, iskrenim pokajanjem Allahu subhanahu wa ta'ala i uđimo u Ramazan, mubarek mjesec Ramazan, mjesec Allahove milosti, oprosta, bereketa. Zašto je mjesec Ramazan poseban Ramazan? Zato što Allah spušta svoj bereket. Pa si u mogućnosti da činiš mnoga dobra djela i mnoga tvoja braća i tvoje sestre, muslimani i muslimanke čine te dobra djela. Činite ta dobra djela. To je Allahu bereket. Uđimo u mjesec Ramazan čisti od grijeha. Ne bi li nam bilo olakšano činjenje dobrih djela, a vallahi smo u potrebi itekako za dobrim djelima. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Et-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu." Onaj koji se pokaje za grijeh kao da i nema grijeha. Onaj koji se Allahu iskreno pokaje za grijeh, ma kakav grijeh bio, kao da ga nije ni učinio. Nemojmo zaboraviti da su grijesi prepreka činjenju dobrih djela.